Dođi duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. iz Evanđelja po Marku. Početak Evanđelja Isusa Krista, Sina Božjega. Pisano je u Izaiji proroku. Evo šaljem glasnika svoga pred licem tvojim da ti pripravi put. Glas viće u pustinji. Pripravite put gospodinu, poravnite mu staze. Tako se pojavi Ivan. Krstio je u pustinji i propovjedao krst obračenja na otpuštenje grijeha grnula k njemu sva judejska zemlja i svi Jeruzalemci. Primali su od njega krštenje u rijeci Jordanu, ispovjedajući svoje grijehe. Ivan bijaše odjevenu devinu dlaku, s kožnatim pojasom oko bokova. Hranio se skakavcima i divljim medom. I propovjedao je. Nakon mene dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan sagnuti se i odriješiti mu remenje na obući ja vas krstim vodom a on će vas krstiti duhom svetim Dragi prijatelji u Kristu, evo nas u drugoj nedelji Došašća. I na početku ovog našeg zajedničkog razmišljanja volio bih i sebe i vas podsjetiti na jednu jako važnu stvar. Ovo vrijeme Došašća nekada zbog te jedne radosti koja nas okružuje, iščekivanja Božića i općenito radosti koja nas okružuje u našem gradu sa svim tim svjetlima, tim poznatim adventima svugdje, možemo zaboraviti nešto jako važno, a to je da došašće je i vrijeme obraćenja, vrijeme pokore. I to prvotno je vrijeme obraćenja i vrijeme pokore. I to je ono što je u istinu lijepo u kršćanstvu, da nešto što može na prvu izazvati Um, možda čak nekakvo gađenje u tom smislu da odbacivanje, čim čujemo riječ pokora, obraćenje, izgleda kao da je to nešto teško, to je preveliko za mene, ja se od toga trebam odmaknuti, ali u stvari to ide zajedno s radošću. I vidjet ćemo upravo po današnjim čitanjima koliko je to važno i da ne smijemo nikada od toga bježati, da se ne, smije, ne smijemo to gledati s tim gađenjem. Jer gospodin hoće da Kaže nam Sveti Petar u današnjem drugom čitanju, današnje nedelje, da svi prispiju k obraćenju. I zato je on strpljiv, govori Sveti Petar. Gospodin je u istinu strpljiv s nama i daje nam svake godine iznova ovo vrijeme došašće. i na tome mu od srca, srca zahvaljujemo. Zahvaljujemo na toj prilici. I kaže Sveti Petar tu u tom dijelu, govori, neki govore da kasni. Ali gospodin ne kasni, nego baš suprotno, nama daje vrijeme. Toliko je strpljiv, toliko nas ljubi naš gospodin, da nam želi darovati svoga sina i toliko je strpljiv s nama i dopušta da uvijek iznova svake godine prolazimo to vrijeme obraćenja. A kako prispjeti obraćenju? E ovdje ćemo iskoristiti znači evanđelje. Evanđelje je i prvo čitanje zajedno. Gledat ćemo ga, gledat ćemo ih zajedno i promatrati i jedno i drugo. Kaže, glas viče u pustinji, pripravite put gospodinu, poravnite mu stazve. To je glas Ivana Krstitelja, ali glas iz prvog čitanja glasa proroka Izaije, koji viču, oboje sa viču, a viču? Viču u pustinji. Zanimljivo je, ako razmislite malo, kada bi neko išao nešto navještati. Pa zar bi otišao u pustinju vikati? Ko će ga čuti? Zar ne bi bilo pametnije otići tu na trg dok je ovaj advent sada, dok je tolika hrpa ljudi, dok, se, dok je strka, dok, se, dok, dok toliko ljudi prolazi. Dođi, uzmi mikrofon tamo na onu pozornicu i viči. Dolazi gospodin, pripravite mu staze. Ali ne, Ivan Krstitelj odlazi u pustinju. I tamo počinje vikati. A zašto? Ovdje sada dolazi do jedne jako važne stvari. Jedne jako važne stvari za tvoj duhovni život. Pustinja u Svetom pismu, a i općenito kada razmišljamo, predstavlja jedno mjesto uništenja, napuštenosti i smrti. Izraelski narod mora je proći kroz pustinju, kroz to čišćenje, kroz uništenje jedno i toliko života je ostavljeno u toj pustinji kroz tih 40 godina koliko su k njome prolazili. Isto tako Isus je ulazio u pustinju. Pustinja je mjesto koje je potrebno, jako potrebno u duhovnom životu. Ono je mjesto od kojega ćemo mi često bježati, ali toliko je potrebno i ne smijemo ga se bojati. Zašto? Jer pustinja predstavlja naše slabosti, naš grijeh, našu malenost. A tu, tu se svaki čovjek pronalazi. Svaki je čovjek u istinu grešan. I zato je zanimljivo, iako Ivan viče u pustinji, svi k njemu dolaze. Cijeli Izrael, kaže nam sveto pismo, da cijeli Izrael je dolazio njemu. Nije vikao na trgovima, nego u pustinji i tu su se svi prepoznali. Svi smo mi slabi, svi mi moramo doći u svoju pustinju. A zašto doći u pustinju? Zato da bi poravnali staze, da bi izgladili hrapavo, da bi izravnali krivudavo. To je ono čemu govori Izaija, to je potrebno učiniti. Ući u sebe, pronaći svoj grijeh, pronaći svoje slabosti, izravnati ih, izgladiti ih, poravnati ih. Početi od tuda. To je moj početak. Ali je li to dovoljno? Nije. Ivan kaže da dolazi poslije njega neko koji je od njega jači. On je jači od mene i on će krstiti duhom svetim. Samo izgladiti svoje slabosti, um, izravnati te grijehe, poravnati staze svoga života, to je jedno krštenje vodom, a to je Ivan činio. Ali Ivan navješta onoga koji će doći i krstiti duhom svetim, onaj koji je jači. Sluga Boži, Fulton Sheen, američki biskup, rekao je jednom da gospodin nije došao samo da nas učini dobrim ljudima, nego novim ljudima. Dobar čovjek je onaj koji, koji se samo eto, trudi da poravna, da izgladi, da izravna. Ali novi čovjek, Novi čovjek je onaj koji dopušta duhu svetom da ga uspne na goru. Jer Izaija kada poziva da se poravna, da se izgladi, da se izravna, kaže objavit će se tada slava gospodnja i svako će tijelo vidjeti, jer gospodnja su usta govorila na visoku se uspni goru blagovjesnice Sionska ti kao novi čovjek uzdižeš se na visoku goru. Ja u istinu želim novi život, ja želim biti novi čovjek da bi se uzdigao na visoku goru. Da bi vikao glasno da podignem snažno svoj glas i da kažem evo Boga vašega. Gospodin Bog dolazi, dolazi u moći. I to je ono što mi želimo vikati svojim životom kao novi ljudi neka nas gospodin podigne na visoku goru neka nam dopusti i neka bude nam blizu dok ćemo prolaziti svojom pustinjom ali nakon toga nakon što smo poravnali stazu vrijeme je da se uspnemo na goru vrijeme je da vičemo svojim životom i to želimo i to želim i tebi brate to želim i tebi, sestro. To želim i sebi. Jer znate šta? Bog vas ljubi.